komesar za poljoprivredu Wojciechowski moram ovdje prenijeti brige hrvatskih proizvođača žitarica. Njih ubija nepoštena trgovačka praksa. Naime, u Hrvatsku se uvozi pšenica iz Ukrajine po oko 130 eura po toni, dok je cijena na svjetskim burzama oko 230 eura po toni. Hrvatski seljaci nisu zaštićeni, ja zapravo ni ne pamtim da su ikada bili zaštićeni u ičemu. Plenković, premijer, je još u studenom prošle godine upoznat sa problemom, ali ga ignorira. Također, proizvođači su ucijenjeni od strane velikih otkupljivača, naši seljaci nemaju izbora i moraju prodati po tih 130 eura, jer nemaju gdje skladištiti, nema siloza, nema infrastrukture. Velike tvrtke namjerno oštećuju seljake i umanjujući im procjenu kvalitete pšenice, dok su seljaci tu nemoćni. Problem je i uvoz brašna iz Ukrajine, koje se prodaje po niskoj cijeni i to po cijeni nesamljevene pšenice. I pakira se u vreće od 1 kg i 2 kg i prodaje kao naše hrvatsko brašno, a nije. Na taj način dio ukrajinskog brašna završi na hrvatskim stolovima. Nažalost, kontrole kvalitete nema, odnosno nije transparentna i cjelovita, ni brašna, ni pšenice. Na ovaj način se uništavaju hrvatski seljaci jer im je realna proizvodnja porasla 50%, a prodaju po 50% manje cijeni. Ako se ovako nastavi, proizvodnja će nestati.